30.000 konvertibilnih maraka za regres. Nije li to ismijavanje svim siromašnim širokobriježanima? To je primjenjivo se, zakoni se primjenjuju, a ne znači nismo ga ni prošle godine isplatili, ne znači da ćemo ga i ove godine isplatiti. To pozitivni zakonski propisi i čak je obveza to staviti, ali to ne znači da ćemo ga nismo ga isplatili već odavno. Ne znači da ga nećete isplatiti, ali ne znači da hoćete, jel tako? Ne znači, nismo ga već ima nekoliko godina, evo ovdje ljudi, nije isplaćen ni božićnica, ni regres, niti su plaće povećavane uopće, ni samo su usklađivane sa zakonom. Okay. Evo imamo još jedno pitanje vezano za proračun. U proračunu je navedena stavka o troškovima prevoza u iznosu od 140.000 konvertibilnih maraka. Općina ima 3 službena vozila, što bi značilo da svako od tih vozila u prosjeku pređe dnevno 400 km. Kakav imate komentar? Možda ovo i, evo već smo spomenuli da je već na općinskom vijeću bilo nekakvih priča vezana za te troškove. To je izlazeno iz konteksta, mi ne možemo, ja mogu reći da mjesečno trošimo oko 2.500 goriva, tako da ta stavka izrađena iz nekog konteksta, tako ne mogu sad ovdje ništa reći. Mi, što se tiče općinskih vozila, ne možemo potrošiti toliko. To nije isto, to je možda i gorivo za centralno grijanje i šta ja znam šta je, šta su, zna što je se neko zakačio.